jutro. Pa evo, otvorio nam se bazen, napokon dugo očekivani bazen za Korčulu. Klub se osnovao 1930. 78. su osvojili kup i od onda nekako kao da je vrijeme stalo. Sada se nadam da će s ovim bazenom napokon imati jedan kontinuirani rad na KPK i na ovome bazenu i da ćemo sa djecom ostvariti isto tako jednu školu talenata za cijelu Hrvatsku. Prvo, evo ga, dobar dan svima. Evo, super sam, drago mi je što je bazen krenuo u funkciju. Iako ja već tu 3 sedmice treniram, ali evo ga, službeno je jučer otvoreno. Pune emocije i evo ga, nakon toliko godina se ostvarila moja, ja mislim i svima ostalima, ali buduće želje ostvarenja ovog bazena. Evo, sa nama je jedan od poznate ekipe, pobjedničke ekipe i to Europe 78. godine. Jedan od braće Lozica koji su tu pobjedu donijeli gradu Korčuli, pa bi molio evo par riječi za televiziju ako možemo. Kakav je osjećaj biti pobjednik? To ne može, ko ni doživi. U svom slučaju, to vrijeme, te 78. godine zbilja, iz malega mjesta smo pošli i sve što smo igrali smo srcem, imali smo grade za sebe, cijeli otok, Pelisac, pa i šire. Ali, sticam okolnosti, sve ovo smo igrali vanka, te utakmice. Mi smo bili sve utakmice smo domaćini bili u gostima praktički, u Dubrovniku, u Hvaru, u Šibeniku, nismo imali bazena. I onda, kad dođeš večeras ovdje, kad vidiš ove mladiće, ovu lipost, stisnete se ugrada, meni su suze dohodile, nisam plaka, bukvalno, ali su mi suze tekle kad se sjetim sve što smo mi, kako smo, na koji način smo mi došli i bili smo i pobjednici kupa bivše države Jugoslavije i isto smo bili pobjednici kupa Europe. Fantastično je to bilo vrijeme, ali ovo ovdje sa Zicom raditi u ovome bazenu, vidi ga, para, kako, ne znam sam kako se izraziti, kako je lijep guštati, Zicom se igrati. Ne trebamo mi biti šampioni, ali s tom djecom da budu zdravi, da guštaju i da promoviraju i Škoj, i Pelisac, i Dalmaciju, i Hrvatsku, svudi po svijetu. Jer to je ovdje u ovom bazenu je zdravlje i mentalno i fizičko zdravlje mladosti. I muških i ženskih. Eto, to je to. Ono vrijeme neusporedivo bilo teže nego sad, s obzirom da ima se sa bazen. Ali, kako bih rekao, mi smo bili prijatelji. Mi smo svi kako jedan. Borili smo se. A cijeli grad je tu. Cijeli grad se zadnji sjeća se. Ti si bi mali ono vrijeme, ali cijeli grad je bio za nas. Cijeli grad, mislim, cijeli Škoj, i Pelisac, sve su ljudi dohodili, to je bilo stvar presreća ko će na utakmicu. A mi nismo mislili da smo mi nešto posebno. Mi smo bili obični mladići. Neko su škola Škoj, neko više, neke manje, nima veze. I zbilja smo bili kako jedan. A u moje familije nas je bilo petoro. Gdje Ivo i Boško, 2 brata, Žarko i ja, i Ugo. I na vrijeme smo bili nas 5, gdje je golman 6 ili još po 2, mislim da je bi. I Bogoti, Funoć i Marinko su bili to, tako da nam bilo nas 5. Praktički obitelj Lozica je sačinjavala bilo nas je ekipu KPK. Bilo je u to vrijeme, bilo nas je 5 u prvoj ekipi, poslije Jugo je neotpanem, sticam okolnosti je više nije se bavi vaterpolom, onda smo ostali nas 4 i tukli smo svih po redu. Bojane, bilo je teško zaista i od ničega ste stvorili za Korčulu jako puno. Dakle, ja se sjećam kao balavac ili klinac još tog vremena kada se išlo i u Orlandušu, u košte stare, glicero, meso i tako te stvari. Da, to je bio jedan jako težak početak za Korčulu i pogotovo za vas, ali mislim da je vaš entuzijazam pobjedio neimaštinu, pobjedio je jednu možda zaostalost, tako rekuć, u sportu grada Korčule u to vrijeme, jer ja sam siguran da je tu bilo jako puno sportaša koji su još u vrijeme Milana Oreba i tako dalje pobjeđivali po bivšoj Jugoslaviji, u višebojima, u trčanjima i tako dalje, međutim ipak je vaterpolo i plivanje
ostalo vječno u Korčuli i ovjekovječili ste ga zajedno vi sa Androm Depolom. Tako je. Znači, sad smisao naše priče, odnosno smisao ove večeri kad smo proslavili otvaranje bazena, kako dalje i kako vi vidite perspektivu u budućnosti Korčule, što se tiče, evo, bazen je konačno ono dosanjano, što smo svi zajedno dosanjali, Bogu hvala, i ja sam sretan sam da Korčula konačno ima bazen o kojemu se maštalo praktički i prije 20 godina i prije 10 godina. Je, to je istina. Ovako, sad klubu, ne govorim ja što je bilo ranije, sad momentalno klub radi odlično u smislu što ima dosta puno plivača i mali dice koji se hoće igrati vaterpolo. Tako Marinko Bojić i ja se igramo sa dicom od 8 do 11 godina, učimo ih osnove vaterpola. Oni imaju plivački trening, obavljaju plivački trening, a poslije toga čini se ima tehniku, pucanje na gol, uplivavanje i to. Dakle, naglašavam djeca od 8 do 11 godina, uči osnove toga vaterpola, a popodne Marinko Bojić sa njima i ja koji podođem, tehnika i ona utakmica se igra. Imamo ih oko 25, do godine će ih biti još više i još više. I račun to je budućnost KPK. Ali sve to, cijela škola, je uspjeh KPK, što smo mi postigli 108, dakle puno godina, je baza bila Gojko Arneri, koji nas uči svih nas osnove vaterpola, Gojko Arneri. Po toj školi i Marinko i ja učimo malu djecu. Dakle, osnove vaterpola, ne ovo tehnike, poslije taktike i tako dalje, nego osnove tehnike kako se namisli za napad. I mislim da je to budućnost KPK i za vidit ćemo, živi bili pa vidjeli, za jedno 7-8 godina vidit ćete kako ćemo imati, ne jednu, nego ćemo imati 2-3 ekipe ćemo imati. Zbilja radi se dobro, nadam se da ćemo u buduće isto, sve imamo preko zime raditi, moramo dogovoriti termine jer ima djeca ova što ja pričam za ovu malu djecu, imaju ono, znaš, ujutro školu, popodne školu, pa kad ćemo termine, kad ćemo oni jutarnja smjena, popodnevna smjena, ali računat ćemo imati 3 puta dnevno treninge. Perspektiva KPK, odnosno sporta u Korčuli, plivačkog i vaterpola je svim bazenom. Vi ste malo prije rekli da jednostavno timski rad je ono što je vas dovelo do slave i do Europe. Je li se osjeća taj timski rad već sad u Korčuli i kroz vaš rad, kroz vaš način rada, sistem je to, ako ćemo spomenuti pokojnog Gojka Arnerija, po kome bazen nosi ime, dakle, je li to ta škola i je li ona trenutno unesena u ovaj bazen? Je. I naš Dule što je bio trener, pojnik. I on je pošaljen u školu. Poslije je pošla pa se bio Partizan, tako da to nije bilo. I Felić, dakle isto trener KPK. Svi smo ušli u prvu ligu. Moja generacija, ekipa što smo bili. Baš se vidi, klub, uprava, radi odlično. Za sad, prema mogućnostima, pazi, svudi sad su nažalost u Hrvatskoj problem financije. Ili mladići, žene se trude, nabavite novce, imamo stručne plivačke trenere, vaterpolo trenera imamo, pa Marinko i ja smo djecom i zbilja smo tu među sobom skupa, kompaktni, ja računam, odnosno vjerujem da će to tako i ostati u buduće, jer djeca stvarno mene, treneru kad ćemo se naći, evo sad je veće škola, kad ćemo početi u bazenu, nemoj ih je stiglo njih hvarat koliko ih inače ima. Jer pas, jedini klub na svijetu je da ima u Korčuli oko 200 i nešto decena KPK. S obzirom na populaciju grada Korčule, to je skoro 10%. Koji grad u svijetu ima 10% na jednom bazenu, na jednom terenu, na jednom u inome sportu? To je samo Korčula ima. Pas, Jugu svaka čast, skidam kapu. Mladosti, Primorju, skidam kapu. Ali nema Rijeka 10% stanovništva na KPK, na bazenu. Nema Jug. Ne podcjenjujemo da pače, svaka čast, ali jedino KPK ima. Korčula ima 200-220 lice na bazenu i to funkcionira. Sve to ide. Prema temu imamo potencijal i moramo biti skupa, moramo zaboraviti neke gluposti, neka troljenja međusobna, ovo, KPK na prijatelja, odnosno sportovno su tradicije, budućnost sredice.
jer da se kara se među sobom, daj čovječe Boži, pa život je kratak. A kad vidiš ovo ovdje, kad vidiš tu mladost, kad vidiš ovo svoju boru, vidiš onu djecu, pa da malo što god progutaj, zaboravi. Idemo naprijed i skupa, ono, snažna pisma, bori se drugu, druga bori se. I idemo naprijed, to je to. I ja računam da svika budućnost KPK, dakle ne mora biti sutra i preko sutra. Ali za jednu održano vrijeme vidit ćemo, ja sam siguran, za jednu 6, 7, 8 godina umr glave, odlično ćemo imati. Eto, to ja tako mislim. Nadam se da to vidim. Bojane, hvala vam, dragi gledatelji, to je bilo za ovaj put 5 grada Marka Pola Korčule, lijepi srdačan pozdrav i dobro nam došli na bazen Gorka Armenija u Korčuli.